Zaprešićani proslavili Novu godinu na glavnom gradskom trgu. Poštovani gledatelji, želimo vam sretnu i uspješnu Novu godinu. Gledate vijesti televizije Zaprešić. Doček Nove godine u Zaprešiću pretvorio se u pravu tradiciju. Gradski trg okupio je brojne građane svih generacija željne dobre zabave. Ovako su Zaprešićani ušli u Novu godinu. Do ranih jutarnjih sati zabavljali su ih Savski valovi i Connect. Relativno toplo i lijepo vrijeme samo je doprinijelo dobroj atmosferi. Svima čestitamo sretnu Novu godinu, puno zdravlja, puno sreće i veselja. Nemam komentara, fakat je bilo super. Ja sam iz Zagreba, ali mi je ovdje vrhunski. Vrhunski, došao sam ovdje sa prijateljima, vrhunski mi je, vjerujte mi da je vrhunski ovdje, da. I ovo mi je prvi puta u Zaprešiću ovdje dočekati Novu godinu, ali vrhunski. Zaista mogu izraditi jedno posebno zadovoljstvo na ovom zajedništvu našeg grada, svih ovih dana na ovoj božićnoj priči, na lednoj bajci, a i na ovom našem gradskom dočeku Nove godine. Mislim da je ovo poruka svima nama da Zaprešićima dušu, da imaju svoje ljude i mlade i nas malo starije. I zato neka nam ova godina koja je upravo počela bude bolja, nek bude sretna, nek bude zdrava i nek svakome donese ono što si želi. Neposredno prije odbrojavanja gradonačelnik je posjetio dežurne službe koje su u 2014. ušle radno. Noć je protekla mirno i bez većih intervencija za policiju, hitnu i vatrogasce. Tijekom večeri bilježimo svega jednu intervenciju, tako da možemo reći da doista noć protiče mirno i da nema nikakvih problema. Mirna noć, evo, vatrogasci su mirni, nije bilo nikakvih intervencija tijekom dana. Noć protiče mirno, za sada je mirno, bila je jedna intervencija, malo alkoholizirani gospodin, prevezli smo ga na Sveti Duh na kirurgiju i za sad je dobro. U nedjelju 5. siječnja u crkvi Marije Kraljice Apostola održat će se koncert Terceta Tomašić Rodio se Bog i čovjek. Pogledajte i ostale najave. 11. siječnja u 20 sati Zbor mladih Stijene održat će svoj tradicionalni koncert u crkvi Svetog Ivana Krstitelja. Pratili ste vijesti televizije Zaprešić. Večeras u 19 sati možete pogledati novu emisiju. Riječ je o nešto izmijenjenom konceptu emisije 7 dana. Svakog tjedna ugostit ćemo jednog sugovornika i pričati o aktualnim temama za grad Zaprešić. Večerašnji gost bit će gradonačelnik Željko Turk. Hvala vam na pozornosti i ugodan ostatak dana.